أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أعلى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prevod ovog ajeta kaže: ovi ljudi koji vjerujete, budite strogi u provođenju pravde i čvrsti i svjedočite u ime Allaha, čak i ako to bude protiv vas ili protiv vaših roditelja ili vaših bližnjih. Bilo da to bude bogat ili siromašan, Allah više vodi računa o njima obodvoma nego vi. Zbog toga nemojte slijediti svoje želje tako da budete odgovorni. I ako sakrijete istinu ili je iskrivite, onda zapamtite da je Allah dobro upoznat o onome što vi radite. Huzur kaže, mi cijelom svijetu kažemo da je rješenje za svjetske probleme leži u učenjima Islama. Radi ovoga mi predstavljamo islamska kuranska učenja koja su sadržana u časnom Kuranu i u toku moje posjete Kanadi jedan novinar me postavio je pitanje koje predstavljate rješenje da bi se riješili sadašnji problemi. Ja sam mu rekao, vi ljudi svijeta i velike moći svijeta u svom vlastitom zamišljanju i
i mišljenju nastoji da riješi ove probleme i da na svoj način utemeljite mir i da zaustavite terorizam. Vi činite sve što možete. Međutim, problemi još uvijek su prisutni kao što jesu. Ako postoji negdje neke bolje stvari, onda je to kao iskra koja dolazi od nekog drugog, a onda vi to nastojite da potisnete i nadvladate i onda na prethodnom mjestu opet ostaju ili nastaju neredi. Svi svjetski napori s ciljem da se potisne ovaj nered, iskorištena su sredstva tvoju potrebljena. Samo jedan napor do sada nije učinjen, a to je da u svjetlu islamskog učenja rješenje koje on predlaže nije bio stavljen u praksu. Na to ovi ljudi su ušutili, ali mi također trebamo vidjeti da, nažalost, vrlo žalosno da u muslimanskom svijetu, u muslimanskim zemljama, oni uzvikuju ove slogane islama, međutim učenja koja je dao Allah dželešanuhu, to je ono što islam zahtijeva i plemeniti primjer koji je pokazao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni ne postupaju u skladu s tim, niti kada nastoje i pokušavaju da to čine. Rezultat toga je da većina oblasti koji su u zahvatu ovog nereda su muslimanske zemlje. I šta može biti najveća ironija, činjenice i tužne stvari da u ovom nijedan novinar mi nije direktno rekao do sada da ako postoji ikakav sadržaj u ovom učenju, onda muslimanske zemlje trebaju popraviti svoje greške i mahane. Međutim, zasigurno ova pitanja se mogu roditi, sigurno rađaju njihovim umima. Zbog toga, općenito govoreći, u ovim govorima kojima sam ja predstavio nemuslimanima, koje sam održao nemuslimanima, prije svega ja sam spomenuo stanje muslimana i onda, poslije toga, ja sam pokazao ovim očima njihovo lice, njihovo ogledalo, odraz njihovog lica i pred novinarima i u raznim intervjuima ja sam im rekao da muslimani, činjenica da muslimani ne postupaju u skladu s ovim učenjem, to je također dokaz istinitosti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i islama, jer časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo dobro objasnio da će muslimani doći u ovakvo stanje, da će potpuno zaboraviti stvarno učenje islama i njihov sebični ego i želje i radi sebičnih motiva to će postati zapravo prioritet ovih muslimana. Kad takva situacija bude tamo i ovakvo stanje, to će se dogoditi dolazak njegovog istinskog poslanika, dolazak istinskog sljedbenika časnog poslanika. To je spomenuto, do njegov dolazak je spomenuto u Kur'anu i časni Kur'an je spomenuo vrijeme njegovog dolaska. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem također vrlo dobro objasnio, u jasnim terminima je on ukazao na to. Zbog toga zahmidi muslimana u ovom stanju, umjesto da se bude zabrinut u bilo čemu, to je moment sreće za njega i to je jedna vrsta osiguranja i garancije da činjenica da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stanje koje je on predskazao muslimanima i pogotovo stanje uleme učenjaka. I on je dao predskazanje u pogledu toga da je to bilo ispunjeno. I mi smo postali svjedoci činjenice i sada ovu stvar čak ne Ahmedi muslimani također spominju vrlo otvoreno ovu stvar, pogotovo u pogledu njihovih učenjaka, oni dižu svoje glasove. Iako to još uvijek nije na visokoj tački. Međutim, mi, Ahmedi muslimani, mi smo vrlo sretni u ovom pogledu također da
da je drugo predskazanje časnog poslanika sallam, mi smo među onim ljudima koji to ispunjavaju i onaj koji je poslan od Allaha dželešanuhu i istinski sedbenik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija alejhi selam, mi smo među onim ljudima koji vjeruju u njega. I mi smo među onim ljudima koji su povjerovali. Tako kroz njega period oživljavanja islama je započeo. Međutim, je li ova stvar, može li nas ova stvar učiniti da budemo u stanju da ostvarimo cilj? To je takvo pitanje o kojem svaki od nas treba razmisliti i razmišljati. Ovaj ajet iz časnog Kur'ana koji sam proučio na početku, ovaj ajet, ja sam to koristio i spominjao i predstavljao ljudima nekoliko puta u mom predavanju. Ja sam koristio ovaj ajet i ja sam rekao ljudima, ja kažem ljudima da Islam kad kaže da utemeljimo jednakost i pravdu, tako da standard koji leži tu s ciljem da to učinimo, to je bilo spomenuto u ovom ajetu. I većina ljudi su jako time impresionirani. U njihovim komentarima oni to spominju. Međutim, naš posao nije jednostavno da samo utičemo intelektualno na ljude. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, njegova misija s ciljem da unaprijedimo njegovu misiju i da je proširimo, mi moramo pokazati praktičan primjer kuranskog učenja svojim vlastitim postupcima. Mi nemamo ovlasti vlade na vladinom nivou. Mi možemo pokazati i temeljiti primjere ovog učenja u to vrijeme kad, ako Bog da dođe takvo vrijeme, onda ćemo, ako Bog da, biti u stanju da pokažemo takve primjere kako su pokazani u ovom ajetu. Međutim, u ovo vrijeme, sada, na nivou džemata i našeg društva, mi moramo utemeljiti ove standarde da ljudi svijeta mogu nas pitati i ispitivati i tražiti od nas. Vi nemate ovlaštenja vlade, ali imate sistem džemata. Vi ste članovi organizovane zajednice. Vi svi tvrdite da ćete stati i sjesti na pokaz jedne ruke i u svim društvenim i finansijskim stvarima, kad god radite s tim, opodite se s tim, jeste li pravedni i postupate s jednakošću. Ovo je standard koji je spomenut u ovom ajetu. Je li vi dolazite do tog standarda ili da li rješavate svoje stvari i pitanje u skladu s ovim standardom? Allah dželešanhu je spomenuo u ovom ajetu na jednom mjestu. Na početku Allah je spomenuo riječ fisk. I ta riječ je bila upotrebljena ovdje. I značenje toga je da odlika i visoki standard, moralni standard, ne trebamo biti slobodni potpuno, biti na strani, podržavati nekoga i ne smijemo biti naklonjeni, nego trebamo utemeljiti istinu, postupati istinito. Sada je potrebno za sve nas da vidimo da li slijedimo ova učenja i da li rješavamo svoje stvari i svoje pitanje u skladu s ovim visokim standardom. Da li mi s ciljem da utemeljimo ove visoke standarde, dajemo li svjedočenje čak i ako je protiv nas, jesmo li spremni s ciljem da utemeljimo ove standarde, jesmo spremni da svjedočimo protiv svojih roditelja, s ciljem da utemeljimo ove standarde, jesmo li spremni da svjedočimo protiv svoje bliske rodbine. Bliska rodbina znači prije svega djeca. Da li s ciljem utemeljimo ovaj standard? Jesmo li spremni da potisnemo svoje želje
I možemo li to praktično pokazati? Možemo li pokazati praktične primjere? Ove stvari su takve koji nisu obični stvari. U ovo doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem istinski on je kao obećani Mesija, je kao istinski sljedbenik časnog poslanika pokazao te primjere. To pokazuje jedan primjer kad je on pazio na neku zemlju i radnici tamo su bili protiv ovih radnika, neki koji rade na polju, i u korist ovih radnika on je spomenuo potpuno ono što je bilo istina. I nije ga bilo briga ni o kakvom financijskom gubitku koji bi možda bio nametnut njegovoj poruci, koji bi njegova poruca ponijela. Međutim, ovi siromašni radnici, upravo što su znali ovu stvar, da je on vlasnik imanja, oni su na sudu pitali da stvar bude odlučena u skladu sa njegovom odlukom, jer oni su znali da on uvijek govori istinu i da će njegova odluka biti istinita. On je tako donio odluku u korist ovih radnika. Ovo je standard koji je on želio da utemelji među svojim sljedbenicima. Iz ovog razloga on je želio da osnuje takvu zajednicu koja postupa prema kuranskim učenjima i naredbama. I standard njihove pobožnosti treba biti vrlo visok. Zbog toga ovlast časnog Kur'ana, on je rekao da treba da preuzmemo svu odgovornost na svoju glavu i od nas je uzeta ovakva vrsta zavjeta i obećanja u vrijeme bajata pripremanja. U jednom ajetu Allah kaže: u pogledu ovoga, Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže, to znači da neprijateljstvo vaših neprijatelja ne smije vas zaustaviti da činite od toga da činite pravdu. Budite čvrsto utemeljeni na pravdi, jer bogobojaznost leži u ovoj činjenici. I on je rekao: ja vam kažem vrlo iskreno i vrlo istinito, ako budete ljubazni u svom postupanju prema svojim neprijateljima, ali da pazite na njihov i da pazite njihova prava, to je vrlo teško. I to je samo posao vrlo jakih ljudi, čvrsto utemeljeni u njihovoj vjeri. Samo ti ljudi mogu to raditi. Većina ljudi, kad su njihovi neprijatelji partneri, kad govore s njima na vrlo blag način i govore njim vrlo blage riječi, postupa s njima vrlo lijepo, međutim, otimaju njihova prava, uzurpiraju njihova prava. Jedan brat voli drugog brata i tlači i uzurpirava njegova prava. Obećani Mesija alejhi selam, on očekuje od članova svoje zajednice da njihov standard bude vrlo visok. I oni treba da čine takve postupke koji su tačno u skladu sa učenjem časnog Kur'ana. Oni koji uzurpiravaju prava drugih, to otimaju prava drugih, koji čine nepravdu, ne treba da budu ubrojani među ove. Ako imaju pravo da odlučuju, onda treba da odluče tako da idu daleko iznad bilo kakvog odnosa ili uzimanje u obzir neki odnosi bliskost. Ako će neko podnijeti neki gubitak ili će roditelji vaši podnijeti neki gubitak kao rezultat toga, ili će neki gubitak podnijeti članovi porodice ili djeca, međutim, najveći standard pravde uvijek mora biti najviši i moramo se držati. Ovi primjeri, kad budemo utemeljili ove primjere, onda ćemo biti u stanju da kažemo ljudima svijeta: danas mi smo ljudi koji su u sebi napravili ove promjene i postupanjem po učenju časnog Kur'ana mi imamo ovaj široko
široko mišljenje i gledanje u pogledu pravde prema našim neprijateljima. Mi uvijek dajemo istinske odluke, bilo da je to protiv nas, protiv naših roditelja i protiv naše rodbine ili djece. Mi uvijek svjedočimo ispravno, istinito. Ove primjere mi utemeljujemo u svrhu toga da u budućnosti uputa cijelog svijeta koju treba da činimo, mi treba da uputimo cijeli svijet u ovom pogledu. Ako ovi primjeri ne budu postavljeni, onda ćemo se udaljiti od puta Allahovog i onda ćemo činiti neiskrenost prema svojim zahtjevima, ono što se od nas traži. Zato svaki Ahmedi, pogotovo ja želim da kažem, Huzur kaže vršiocima dužnosti, oni moraju vidjeti ovu stvar, ovu tačku, ovaj predmet, koliko, do koje mjere ispunjavaju prava povjerenja koje im je dato i da li utemeljuju pravdu i jednakost i u svakoj odluci koju donose, koju poduzimaju. Da li ide do najvišeg stepena pravde? Ja sam otišao u Kanadu, tamo neki vršioci dužnosti su ljudi koji nemaju službenu službu ili odgovornost, ali im je data određena odgovornost i u pogledu njih. Ljudi su iznijeli neke prigovore da ne provode pravdu. Neki u korist ljudi koji su im bliski imaju naklonost da odluče u njihovu korist ili tako rade. Zato je ispravno da odluka mora biti u korist nekoga i odluka će naravno biti protiv onda druge strane. Međutim, obe strane moraju biti u cijelosti zadovoljne. Mi smo saslušali da je njihov slučaj saslušani kada je odlučeno da je ta osoba onda odlučila u skladu sa svojom znanjem i mudrošću. U ovakvim stvarima gdje ljudi imaju javno postupanje, imaju takvi slučajevi gdje dođu predmeti pred odbor kadija, sudija, pravnika odnosno, i njihova odluka i njihov odjeljenje donosi odluke u svađama i neslogama ljudi i ovi ljudi onda odlučuju o tim stvarima. Zatim tu je također Nuri Ahmed, valjda sigurnosti, onda je tu odjeljenje za odgoj. Također je to posao od drugog odbora. Zatim je postavljena komisija da istragu određeni stvari, da se ispitaju stvari i određena odjeljenja imaju svoj posao i odbori saslušaju obje strane. Dakle, ovaj posao je svakog odjeljenja gdje god oni odlučuju sa svojom sposobnošću i mogućnosti koju ima Al-Žešanhu dao, razmišljanjem i promišljanjem i također da idu u najveće detalje svakog predmeta i svega i da pogledaju sve činjenice i da onda donose odluku. I činite dove Allahu i tražite uputu Allaha da vas Allah uputi da donesete ispravnu odluku. I prije nego što donesete bilo kakvu odluku morate moliti Allaha. Ima neki ljudi kažu ukoliko ne klanjamo na vafar prije donosenja odluke ili prije dove, nikad ne donosim nikakvu odluku. Ima nekih ljudi koji donose odluku bezbrižno ili možda zbog nekog odnosa ili naklonosti prema nekome. Slično tome, stvari koje se odnose na određene ljude i njihovo postupanje, odjeljenje generalnog sekretara je tu, generalni sekretar i ljudi koji rade u njegovoj službi. Odgovornost i dužnosti svakog radnika, kad god neko dođe, oni treba da svakog sa poštovanjem sretne kogod dođe u njihovu kancelariju i sa dostojanstvom. Ne da oni koji su vrlo poželjni ljudi, puni ljubavi, da bude pokazana drugačiji postupak i odnos prema njima, da oni ljudi čiji odnos nije baš dobar, da sa njima se postupa na negativan način. I nadgledanje toga treba da obave službenici raznih odjeljenja gdje god javne odnosi postupanje dođu. Svako ko radi u tom odjeljenju i pomagač moraju ispunjavati ove standarde pravde i moraju svoju dužnost obavljati u skladu s tim.
Ovo su povjerenja, amaneti koji su predani onima kojima su date ove službe. I kad god se predaje bilo kakva dužnost bilo kome, bilo da i osoba istinita, ovo obećanje je uzeto, da će on, i svaki radnik treba da kaže ja ću ispuniti svoju dužnost, ispunjavajući zahtjeve za pravde, ja ću obaviti svoju dužnost na taj način. Sama činjenica da on prihvata da obavlja službu samu, to je takva stvar da također to postaje kao obećanje koje on daje, da će on ispuniti zahtjeve pravde i da će tako uraditi svoj posao. To je takvo povjerenje gdje prihvatanje ovakve dužnosti, odgovornosti treba potpuno da bude radi Boga, radi Allaha. Općenito govoreći, mi možemo reći da svaki musliman je obavezan ovom stvari, da treba da pazi na povjerenja koja se im data i odgovornosti, da u potpunosti to obavi i ispuni. Kao što Allah dželešanu kaže u časnom Kur'anu, to jest, u prijevodu kaže, vjernici su oni koji o svom povjerenju uvijek vode brigu onom što im je povjereno. Međutim, ove stvari koje su čisto i ovi ljudi koji obavljaju dužnosti čisto radi Allaha ili kažu mi ovu stvar radimo radi Allaha, onda koliko mnogo trebaju biti pažljivi, koliko moraju biti pažljivi u poređenju s običnim vjernikom, ovi ljudi koji imaju odgovornosti i dužnost, određene odgovornosti, njihova odgovornost je mnogo veća. Ja želim da objasnim da niko ne treba da misli da samo centralni vršioci dužnosti, sam se ovo odnosi na njih. Predsjednici, svi članovi izvršnih odbora, svi trebaju sebe analizirati da li ispunjavaju standarde pravde ili i nije ovo slučaj samo vezano za Kanadu, također dolaze prigovori iz Njemačke na tome i ovdje isto tako i u nekim zemljama, također drugim zemljama. Vaše ponašanje neophodno je da popravite svoje ponašanje i svoje vladanje. Inače, ako ne budete se ophodili s pravdom, ne samo da ćete nećete biti ti koji ne vode brigu o povjerenjima, nego ćete kršiti o zavjet, običaje koje ste dali. Allah dželešanu kaže da ne voli one ljude koji krše svoje zavjete i obećanja. I umjesto da dobijete sevap i nagradu, činjenjem nepravde ili pokazivanjem oholog ponašanja, takvi ljudi će zaraditi Allahovo nezadovoljstvo. Tako gdje god su greške počinjene, onda s ciljem da prekriju svoje greške, oni umjesto da razmišljaju o nekim blidim izgovorima, ovi ljudi treba da traže oprost od Allaha i da se poprave. Tako gdje vršioci dužnosti treba da strogo analiziraju svoje vladanje, da li u skladu sa zakonom koji je Allah spomenuo, ispunjavaju li sve zahtjeve pravde ili čini nepravdu svom radu i poslu. I ljudi s kojima se ophode, da li čini pravdu prema njima, provode li pravdu, ponašaju se pravilno. Ne samo da određeni predsjednik ili biti emir ne nosi nikakvog značaja samo po sebi. Niti je to sredstvo da steknete oprost od Allaha, niti je to bilo kakva naklonost na džemat, na članove džemata. Ako oni ne čine kako treba, ne ispunjavaju svoje obećanja i zavjet kao što Allah dželešanu traži od njih i vrlo čisto, ako ne ispunjavaju svoje dužnosti čisto radi Allaha za ovu svrhu, onda je to potpuno beskorisno. Tako, vrlo čisto, potpuno radi Allaha, svaki radnik treba da ispunjava svoje dužnosti i posao i treba tako raditi. Svaka odluka koju donose uvijek treba da ispunjavate sve zahtjeve pravde. Kad vam stvar bude predstavljena u pogledu kojeg je odluka prethodno donesena, kao što sam rekao,
Treba da prihvatite svoje greške i treba da se popravite. Također treba da popravite svoj moral. Isto tako zapamtite ovu naredbu Allaha dželešanuhu. To jest, kad god govorite ljudima, to treba da govorite vrlo lijepo i blago i sa visokim standardom moralnosti treba da govorite s ljudima. Kao što sam rekao, Huzur kaže, u svakoj zemlji svijeta vršioci dužnosti treba da u detalje posmatraju i analiziraju sebe. Ako dadnem primjer Kanade, to upravo mi je palo mi je na um. Jer ovo su stvari po kojima je džemat u celosti prepoznat. Nakon posjete moje ovom džematu, poruka se raširila vrlo široko i u očima ljudi mi smo u očima ljudi mnogo viši nego to što. Tako da moramo predstaviti dobre primjere ljudima. Svaki vršioc dužnosti zajednice pogotovo, a i svaki ahmedi općenito, vi morate biti uzor za cijeli svijet. Dok u svijetu vlada nered i haos i primjeri otimanja prava, drugi takvi primjeri, svi su prisutni, mogu biti u svijetu, zapravo u džematu primjeri pravde i ispunjavanja odgovornosti s jednakošću, takvi primjeri moraju biti u džematu. S ovim predstavljanjem drugi ljudi i ahmedi gledaju na članove džemata. I oni će iznaći kakva je vrsta zajednice tu. Svaki član treba biti uzor i primjer i svaki ahmedi treba da zapamti za ovu svrhu da nije samo dužnost i vršioca dužnosti. Činjenica je da svaki ahmedi je odgovoran u svoju pojedinačnu mogućnost i sposobnost. Njihova odgovornost je svakog ahmedi da u uzajamnim odnosima moraju postaviti i pokazati vrlo dobar primjer i ispuniti zahtjev pravde i trebaju svoj moral dovesti do najviše tačke i u ophođenju s drugim ljudima. Ne smijete biti pod utjecajem bilo kakve vrste i naklonosti prema jednoj strani. Trebate očistiti sebe, ne smijete biti naklonjeni jednoj strani, a protiv druge strane. Svjedočenje ahmedi i njihove izjave i tvrdnje moraju biti dati sa potpuno istinitošću i potpunom pravdom. I to treba da bude i primjer ljudima, da ljudi svijeta kažu, ako je svjedočenje dao ahmedi, onda mi to ne trebamo stavljati pod pitanje. Zato što ovo svjedočenje i ovaj dokaz je najvišem standardu pravde. Ako budemo u stanju da tako radimo, onda u svojim govorima, u svojim izjavama, u svom širenju poruke bit ćemo potpuno ispravni i u pravu. Inače ćemo biti kao svaka druga osoba u protivnom. Svaki ahmedi treba da vrlo dobro zapamti da u svom zavjetu prihvatanja ahmedijata mi smo dali obećanje, čvrsto obećanje, da ćemo se uzdržati od svih loših stvari, a neposvećivanje pažnje svom zavjetu i svjesno zanemarivati to i ne postupati u skladu s tim je neiskrenost. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, opisujući pokazivanje istinskog vjernika, ko je istinski vjernik, rekao je da u vjeri i u nevjerovanju i laži ove stvari, vjera i ove stvari ne mogu biti zajedno. Niti iskrenost i neiskrenost mogu postojati zajedno. U jednom hadisu on je spomenuo da trebamo imati na umu, svi od dva udjeljenja i svaki ahmedi također treba to imati na umu, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u pogledu 3 stvari muslimansko srce ne može biti neiskreno, a ove stvari su neiskrenost u obavljanju dužnosti prema Allahu. Drugo, morate imati dobro osjećanje prema svakom ahmedi i njihova dobrotvornost mora biti u prvom planu i da budete odani i vjerni i blagi prema vjernicima. Kao što sam rekao, to ispunimo obaveze i dužnosti prema Allahu i da ispunimo zahtjeve pravde
i da obavljamo ove dužnosti vrlo voljno i revno i iskreno, to je zapravo ispunjavanje dužnosti kako treba. Zbog toga za svaku osobu neophodno je da ispuni obaveze prema drugim ljudima. Kada svaki od nas bude ispunjavao zahtjeve pravde, onda ćemo ispunjavati također prava drugih ljudi i kad postanemo takvi, onda će se potpuno nestati pitanje ustizanja pitanja vaših prava. Onda ćemo umjesto toga biti ljudi koji dajemo prava drugim ljudima, ispunjamo prava drugih ljudi. To je ono što je časni poslanik dao kao istinsko pokazivanje istinskog vjernika, kao istinski vjernik. Svaki ami treba da zapamti da džemat, da bude skup takvih vjernika je zapravo, kad ispunimo sve ovo, to je onda ono što čini osobu istinskim vjernikom. U svijetu danas postoji samo jedna zajednica koji je džemat Ahmedija, džemat muslimanska zajednica. To je muslimanska Ahmedija zajednica i ovo je zajednica koja je prepoznata po svom imenu. Nema nikakve međunarodne zajednice kao takve trenutno koja je u svijetu cijelom poznata. Jesmo li se mi čvrsto povezani i vezani sa tom zajednicom i da li slijedimo upravu džemata? To je u skladu sa govorom časnog poslanika, jer to čini osobu istinskim muslimanom. Dobra je sreća. Mi ne možemo dovoljno zahvaliti Allahu na ovoj blagodati. I stvarna stvar je da potpuna poslušnost upravi džemata i halifatu, to treba da obavimo. Da Allah dželešanu osposobi svakog Ahmedi da uvijek izrazimo ovu zahvalnost i da Allah dželešanu osposobi svakog Ahmedi da ispuni zahtjeve pravde i nikada da ne bude ne bude slučaj da daju neiskreno svoje svjedočenje i izjavu. Svaki pojedinac treba da uvidi svoje odgovornosti, treba da ispuni svoje obećanje i zavjete i sve dužnosti i odgovornosti treba da obavimo ispunjavanjem zahtjeva pravde. Ovo prelijepo učenje treba da nastavimo kod svojih budućih generacija, svojih potomaka i zato treba da vrlo naporno radimo. Tako kad vrijeme dođe da možemo, da budemo u stanju da praktično utemeljimo istinski mir i pravdu u svijetu. I to je ono što je časni poslanik utemeljio i primjer toga je također utemeljio istinski sljedbenik časnog poslanika obećanog selam u ovo doba. I on ima određen i da nas Allah osposobi da ispunimo očekivanja obećanog Mesija alejhi selam, da nas Allah osposobi za to. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženaza namaz u odsustvu. Prva dženaza je za Adnan Muhammed Kurbija sahib. On je živio u Halep u Siriji. Teroristička organizacija u Siriji su ga kidnapovali 2013. I ubili su ga, on je postao šehid, on je bio rođen u Halebu. I 2003. on se oženio jednom ženom. Njegov punac Jasin sahib se pridružio Ahmedijatu 2007. I njegova žena i djeca su također se pridružili. Poslije toga i Adnanova porodica su počeli da govori protiv Ahmedijatu. Adnan sahib nije bio obrazovana osoba, on je slijedio hođa. Kad je njegova žena 2010. on je dao zavjet bajata, on je po nagovoru hođa rekao svojoj ženi, ako budeš gledala Ahmedija televiziju ili budeš govorila o Ahmedijatu, ja ću te razvesti se od tebe. Njegov punac, Jasin Šerif sahib, savjetovao ga je da šuti, međutim,
kad bi otišao hođama, on bi sve zaboravio ponovo. Njegov punac kaže, 2011. ja sam razgovarao s njim, sa svojom sestrom, učio sam tamo časni Kur'an, a dan se također vratio s posla i on je vidio nas da učimo Kur'an i rekao, nastavite učiti Kur'an jer ja želim da vidim vaš komentar. Mi smo u to vrijeme učili sure Beni Israil, ovaj ajet, koji u prevodu kaže, nepravedni ljudi kažu da vi slijedite čovjeka koji pod utjecajem čarolije. I njegov punac onda kaže, ja sam rekao Adnanu da ovi ljudi su nepravedni, koji proglašavaju, iznose lažne optužbe, optužbe Mesije da je on pod utjecajem magije. Neki ljudi vjerovali su da je časni poslanik pod utjecajem magije, dok je vjerovanje Ahmedija džemata da je ova optužba pogrešna i mi to ne možemo prihvatiti. Tako je Adnan odmah pozvao hođu i rekao, jel ti vjeruješ da je časni poslanik bio pod utjecajem magije? Hođa je rekao, jeste, to je spomenuto u knjizi Buharija. Onda je Adnan rekao, ja sam jednostavna osoba i odgovorio je ovom hođi da on zna, rekao me ti znaš da su neki ljudi bliski meni rekli da me želi da me uvjere da je ovaj obećani Mesija bio pod utjecajem magije, ali sada ti god je časni poslanik. Kako onda mogu ljudi biti uspješni koji vjeruju da je časni poslanik bio pod utjecajem magije, kao što ti vjeriš, rekao je on hođa. Poslije ovog događaja, nekoliko dana poslije toga, Adnan je nastavio razmišljati i jednog dana je rekao, ja želim da moja žena bude dobra žena i da se lijepo ponaša, pošto sam ja vidio otkad je ona primila Ahmedija da su vrlo lijepe promjene nastale u njoj i vi sa mnom postupate mnogo bolje nego prema drugima. Ja sam također odlučio da prihvatim Ahmedijat. Tako da žena šehida kaže, ovog naših šehida kaže, jedan član terorističke organizacije, oni koji su vrlo strogi u svom suprotstavljanju, oni govori protiv naše zajednice i ona kaže, ja sam bila vrlo tužna da čujem o tome i kad govorim o njima, ona kaže, ja sam rekla jednostavno nemojte ulaziti u diskusiju s njima, treba da činimo samo dove za ove ljude. I u junu 2013. neki članovi ove organizacije, terorističke organizacije, su kidnapovale njenog muža i on poslije 2 mjeseca su ga ubili i dali lahive i najlih rađun. U vrijeme ubijstva on je imao 42-43 godine i također u pogledu njega, njegova žena kaže, ja sam usno vidjela o njegovom ubijstvu, ali nije bilo takvih izvještaja. Jedan od protivnika je jedan dan rekao, jel ti još uvijek čekaš na svog muža? On se neće vratiti jer je ubijen. I mi smo mu mnogo puta rekli, napusti Ahmedijat, ali on uvijek govorio, ne, ja neću napustiti Ahmedijat, čak i ako mi prerežete vrat. Tako da je ubijstvo se dugo vremena, prije dugo vremena, međutim mi smo kasno saznali. Žena ovog šehita kaže da on bio vrlo pobožan, redovan u namazu. Uvijek je nastao da ima abdest i bio je pun ljubavi muž i vrlo ljubazan otac. Bio je vrlo pažljiv u obuci djece i uvijek je pomagao drugim ljudima, vrlo uljudan i ljubazan prema ljudima. I vrlo redovan u davanju doprinosa i nadmašivao je druge u svoj pobožnosti. Njegov punac kaže, poslije prihvatanja Ahmedijata, zaista je u njemu bila predanost i on je posvetio svoj život Ahmedijatu. Petkom bi Ahmedi vodio u Ahmedi centar i vraćao ih. Isto tako je pomagao ženama da dođu na skup. Ahmedi su željeli da plate zato, međutim on uvijek to odbijao. I ako bi neko insistirao, onda bi
uzimao bi pare samo za benzin i uzimao je učešće u dobrovoljnim davanjima i kaže Allah me je blagoslovio u mom poslu zbog ovih doprinosa. I on je dao primjer da je kupio vagon uz pomoć nekoga drugoga koji je koristio. Poslije toga Allah Đelešanu ga je osposobio, omogućio mu tako da je napustio ovo partnerstvo i kupio je ovaj vagon samon za sebe. Još jedan rođak ovog ubijenog od dana šehida kaže jedna rodica, u ljubaznosti on se isticao u svojoj ljubaznosti i u dobrom postupanju. Kad je tamo bio nered i kad je bilo stanje rata i kad je situacija postala vrlo teška, bilo je teško naći hljeb i ako bi neko to i našao, bilo je vrlo skupo u to vrijeme, a dan šehid je bio potpuno predan služenju sve rodbine i donosio bi hljeb iz daleka i omogućavao za sve članove porodice. Ovaj šehid, ovaj ubijeni, on je ostavio ženu iza sebe i 5 djeci. I od druge žene ima 2 sina i 2 kćeri. Svi oni su otišli sada u Kanadu. Druga dženaza je Mukarem Bešir Begum sahibu. On je bio njen muž, valjda derviška Dijana. 7. novembra ona je umrla poslije kratke bolesti. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. 1923. je rođena u Pakistanu. Pakistan još nije bio tada formiran. To je bila teritorija gdje je kasnije nastao Pakistan. Ona je rođena u Indiji. 1944. Čadri Čiva sahib se oženio ovom gospođom. I 1947. je došao u Kadijan radi zaštite centra u Kadijan i on je sebe predao za to. I ona je također došla sa svojim mužem. 1952. se pridružila zajednici derviša, jako je voljela Kadijan. I poslije smrti njenog muža vodila je život sa velikim strpljenjem. Bila je vrlo pobožna žena. I bilo ko bi došao da traži bilo kakvu pomoć, ona bi mu dala nešto. I redovno je postila. Isto tako je učila časni Kur'an više nego jednom bi proučila cijeli Kur'an toku Ramazana. Isto tako učila Kur'an redovna i savjetovala je svoje članove također da uče Kur'an i da budu poslušni kalifatu. Bila je žena od ibadeta, oslanjala se na Allaha, bila je vrlo istinita i pazila je na prikladno obučavanje, obuku članova porodice. Bila je vrlo čestita žena i viđala je istinite stove koje se i svoje vrijeme je trošila na vrlo lijep način. Bila je musi i za sebe je ostavila 3 kćeri, ukupno 5 djece, 3 sina i 2 kćeri. 3 sina su vakvizim da posvetili život služenju vjere i murabi su. Jedna kćerka je učitelj u džamiji u Kadijanu. Jedan njen sin je u Anadoli negdje, izvinjam se, ne znam u kojem mjestu je sekretar financija i također ima drugu službu, da Allah Đelešanu uzigne njen položaj u džennetu. 3. dženaza je Mukarem Rana Mubareka za Mubareka Rana Mubarek sahiba, koji je došao iz Lahora i došao je ovdje. 5. novembra on je umro u Londonu. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegov otac, Rana Muhammed Zijakum sahib merhum, kao rezultat da on je primio Ahmedijet. Bila je snažna suprotstavljanje u porodici i on je morao napustiti kuću i poslije toga njegova žena se također pridružila. Rana sahib iz djetinjstva je također bio u prvoj liniji služenja Ahmedijatu.
Bio je vrlo predan halifatu i džematu. Započeo je služenje džemata 63. i to služenje se nastavi do kraja. U Lahore, Lavorpur, on je služio kao kaid Hudam al-Hamidiyya, sekretar za imetak, i također u Town Par Lahore služio je kao predsjednik zajednice. Isto tako, također je bio sekretar financija, sekretar Tahrike Jadid, Vakfi Jadid, obavljao je ove dužnosti dugo vremena u Lahoru. Poslije penzionisanja on je u sebe posvetio svoj život za rad, tako radio je u Al-Fazl. Bio je određen kao predstavnik toga. Bio je vrlo blago govora i od ibadeta i vrlo redovan u doprinosu. Imao je blisku predanost halifatu. Bio je vrlo predana osoba. Pisao je članke za El Fazl magazin i njegovi članci su bili jako dobri. Sve dok je bio tamo, pisao je redovno meni, Huzur kaže, i o svakoj situacija, on je u kakvu god bi situaciju došlo nedavno pisao i o drugim jadima, tražio je dove za druge ljude. Njegova žena, 3 sina, on je ostavio ženu iza sebe i 3 sina i također ima unučad, da Allah uzdigne položaj ovih umrlih duša i također ovog našeg šehida i da Allah uzdigne njegov položaj i isto tako da ih čuva pod svojom brigom. Sva djeca su otišla u Kanadu i Sirije, da Allah dželešanu ih zaštiti i za dobru svrhu za koju on položio svoj život, da je Allah nastavi ove dobre stvari u njegovoj porodici i potomcima. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.